Smatrali smo potrebnim da organiziramo niz ovakvih tribina sa referentnim sveučilišnim profesorima koji se bave zaštitom intelektualnog vlasništva, zaštitom autorskih prava i korisnicima tih prava. Ova direktiva donosi niz obaveza, dakle, ali prije svega štiti dakle, nositelje autorskih prava. Posljedično se događa da više za dijeljenje sadržaja putem interneta, putem platformi poput YouTube-a, ne bude odgovoran krajnji korisnik, nego da bude odgovoran YouTube i da se postigne to da sjedne za stol sa autorima, producentima, njihovim publisherima, znači nositeljima kreativnih i kulturnih industrija i dogovori uvjete licenciranja i plati određenu naknadu. I Vlada Republike Hrvatske i Hrvatska kao mala država je vrlo aktivno sudjelovala u donošenju direktiva boreći se za svoje gospodarstvo, za svoje kreativne, kulturne i medijske industrije i uspjela izlobirati da odredbe direktive budu na korist Hrvatskoj, tome grani hrvatskog gospodarstva i naravno posljedično kada budemo mijenjali naš zakon o autorskom pravu i srodnim pravima ćemo imati bitno bolju situaciju za hrvatske gospodarstvenike u tom području medijskih, kreativnih i kulturnih industrija.